Ne, ovo nije Švajcarska, ovo nisu Alpi Švajcarski, ako posjećaj možete zaključiti po minaretima dvije džamije, jer od njih nema u Švajcarskoj, ali ovo prekrasno mjesto, ovakva nevjerojatna priroda i bogatstvo šume, ovo je Čajniče, malo mjesto na istoku Republike Srpske i Bosne i Hercegovine koje se nalazi na samoj granici sa Crnom Gorom i danas razgovaramo sa Stefanom Filipovićem koji će nam reći nekoliko riječi o Čajniču, ali i o prošlosti ovoga mjesta, kako se danas živi, ali i o tome kako je ikona čuvena, čudesna Presvete Bogorodice došla u Čajniče, kako je sagrađene dvije crkve. Stefane, ovo ispod je stara crkva iz 15. vijeka, a ovo je nova crkva u Čajniču. Nova crkva u Čajniču. Građena kraj 19. vijeka. Stara crkva u Čajniču je, prvi zapis u staroj crkvi u Čajniču spominju iz 14. vijeka, mada postoje podaci da ona i ranije postojala. Turci kada su došli na područje opštine Čajniče nisu dozvolili gradnju crkve da bude veća od minareta džamije. Zbog toga je ona ovog današnjeg izgleda i ukopana je 4 do 5 metara u zemlju. Također u njoj se prvobitno nalazila ikona Čajničke krasnice. To je ikona Presvete Bogorodice Trojeručice koju je naslikao Sveti Luka prije, možemo reći, 2000 godina. Ispred nas se nalazi nova crkva Uspenja Presvete Bogorodice koja je napravljena iz razloga zato što mala crkva, odnosno ova stara, nije mogla primi dovoljan broj posjetilaca koji su željeli da se poklone ovoj velikoj svetinji. Također, velika, odnosno nova crkva Uspenja Presvete Bogorodice je napravljena krajem 19. vijeka. Za vrijeme Austrougarske? Da, za vrijeme Austrougarske. Dolaskom Italijana u Čajniče, otprilike 1943. je napravljen magacin koji je služio za skladištenje goriva ispred ove crkve i prilikom povlačenja Italijana oni su zapalili taj magacin kako ne bi ostalo ništa iza sebe i ova crkva je bila porušena jednom velikim dijelom koji je obnovio 1950. godina iguman Vasilije, po kome je danas nosi ulica ispred nas ime. A gdje je bio iguman? Iguman Čajničkog manastira. A šta je bilo sa čudotvornom ikonom, kako je ona spašena tad za drugog svjetskog rata? I kako ona uopšte došla iz Srbije, iz Priboja? Zanimljiva je priča. Čajničke krasnice je došla u Čajniče iz Priboja, iz manastira Banje. Također, čitav istorijat Čajničke ikone potiče iz Jerusalima. Ona je bila smještena u manastiru Jerusalimu do dolasku Svetog Save. Sveti Save je nju dobio na poklon u Jerusalimu. I onda je on donio u manastir Banju u Priboju, gdje se liječio jedno vrijeme srpski kralj Milutin. Prilikom dolaska Turaka na područje današnje Srbije i zauzećem Priboja, manastir Banja je zapaljen. Jedan dobar čovjek sa svojom manjom grupom ljudi pokupio je ikonu Presvete Bogorodice iz Pribojskog manastira i donio je u Čajniče. Po predanju, možemo reći legendi, na ovom mjestu ispred Čajničke crkve je on zaspao, nije htio da remeti san tadašnjeg paroha naše crkve i nije htio ga budi jer je došao noću. Po predanju ujutru kada se probudio nije zatekao ikonu pored sebe, u strahu je došao do sveštenika i kada su otvorili crkvu našao je naš presvjetu ikonu na oltaru. I zbog toga ona nikada nije vraćena u Priboj, nije ni dirana. Tadašnji parosi Pribojskog manastira su više navrata zahtijevali da se ona vrati u Pribojski manastir zbog toga što je izuzetno velika svetinja. A dolazi li danas veliki broj vjernika u Čajnić upravo zbog pandemije koronavirusa? Malo je bio poremećen dolazak turista u opštom Čajniče i posjet našoj crkvi, ali nadamo se, slava Bogu, da će poboljšati se priliv turista u našu opštinu i da ćemo imati kao ranijih godina veliki broj posjeta. Obnavlja se i džamija, to je bila jedna od najstarijih džamija, rekli ste nam. Da, Sinan Bega Boljanića je bila ova džamija, jedna vjerovatno od pet najstarijih džamija u Bosni i Hercegovini. Zanimljivost je u tome što je Sinan Beg Boljanić oženio Srpkinju pravoslavne vjeroispovijesti, koju je kada je umrla sahranio pored ove džamije, gdje ima preko puta džamije jedno veliko turbe. Tu je napravio njoj nadgrobni spomenik,
u obliku krsta i njeno ime i prezime bile ispisane na ćirilici. Čak je na unutrašnjoj strani turbeta bio ucrtan krst u njenu čast. Jer sačuvan turbe? Ondašnjeg izgleda nije sačuvana, ali je napravljena novo turbe po približnom izgledu na nekadašnjem. Inače, Čajniče, kao da smo u Švajcarskoj, ovo je nevjerojatna priroda, nevjerojatno mjesto. Nevjerojatna priroda, nevjerojatno turističko mjesto, ogroman potencijal za razvoj ovog grada. Možemo prošetati ovamo. Možemo prošetati. Koji se ne koristi dovoljno koliko bi moglo. U velikoj mjeri može se iskoristiti turizam. Bez malo ulaganja sa nekim mizernim sredstvom možemo napraviti veliko turističko mjesto. Ja nisam primijetio zavidnu razliku u Jahorini i Zlatiboru po geografskom području i prirodnim ljepotama, odnosno Čajniče. Bio sam u Švajcarskoj više puta, vjerujte mi da nema ovakve prirode, bez pretjerivanja sada, ali ovo je nevjerojatno fascinantno. Pogledajte samo ovo i vidio sam veliki broj kuća sa balkonima u cvijeću, vodi se računa. Planim također da se radi ski lift. Odakle? Je li bilo ovdje skijalište nekad? Da, skijalište je bilo. Sada postoji mini skijalište Zloda u selu Ponikve, koje je napravljeno trenutno za osrednji broj turista, ne može da primi veliki broj posjetilaca, zbog toga planiramo da obnovimo staro skijalište koje se nalazilo ispod mjesta Prijemet. Biće dužine otprilike 600 metara ski staza, također moći da primi mnogo veći broj posjetilaca i veći je nagib, odnosno izbrdice terena, gdje mogu da idu na skijanje dosta iskusni skijaši. Ovo iza vas je obnovljeni hotel Orient. Da, hotel Orient je obnovljen prije nekih 3 godine. Trenutno služi za prijem turista i raznih posjetilaca u svom smještajnom kapacitetu od 45-6 soba. Još uvijek ne radi restoran, ali radi kafić ispred hotela u koji možemo da dođemo. Otićemo i tamo da snimamo, da imamo pogled. I da posjetimo, naravno. I kolika je nadmorska visina Čajniča? 820 metara ispred Doma kulture je nadmorska visina Čajniča, dok je najveći vrh Stražbenica, odnosno Stražica, koji je visok 1442 metra. Do Crne Gore ovdje neki 20 km, nema dalje? Pa nema, vidite, do granice Metaljka, gdje se nalazio nekadašnji sanatorijum. To također prihvada teritoriju opštine Čajniče. Sanatorijum za šta? Samo je 12 km. Kralj Petar je, možemo reći, blagoslovio izgradnju tog sanatorijuma. Odnosno kralj Aleksandar. Karađorđević, ujedinitelj. Da, Karađorđević je blagoslovio izgradnju tog sanatorijuma. Imam također, posjedimo slike od nekadašnjeg izgleda tog sanatorijuma. On se nalazi na 1400 metara nadmorske visine. Je li za plućne bolesti? Da, za plućne bolesnike se koristio kao vazdušna banja. Tadašnje austrougarske vlasti su iskazale jednim ugovorom Čajničkoj opštini zahvalnost, gdje su također istakli da je to mjesto Metaljka najpogodnije za liječenje plućnih bolesnika, zbog toga što se 4 vrste vjetrova susreću baš na tom mjestu i daju jedan enorman doprinos u liječenju plućnih bolesti. Da. Koliko ima Čajniče danas stanovnika? Pa po mojoj ličnoj procjeni nema više od 3700 stanovnika. Nekada je popisu? To bilo možda i 12.000, a po popisu iz 2012-13. kad je bio, ima 5400-500. Koliko je prije rata imao? Prije rata zajedno sa muslimanima koji su izbjegli za vrijeme rata imalo je oko 10.000 stanovnika. Da, prilike je bilo, je li bilo... Jedno vremeno možda i 12.000. Čak područna... Bilo je puno industrije... Područna škola na Zaborku je imala 500 đaka tada, dok današnje obje škole u Čajniču i srednja i osnovna nemaju zajedno 200 đaka. Malo prije smo bili dole gdje Stakorina, kažu, ima škola samo jednog đaka. Da, samo jednog đaka. U Lukama, je li se mjesto zove? I Stakorina možda nema više od 30 zaposlenih, a nekada je imala 1300 zaposlenih. Prije rata. Trikotaža je također imala oko 300 zaposlenih radnika, danas nema ni 10. Zbog toga su velike migracije iz Čajniča, ljudi ne žele da ostanu, nemaju zaposlenje, mi treba da im omogućimo to. Hoće li se nove generacije boriti i izboriti? Naravno da se... Naravno da hoće, tu smo, uvijek smo raspoloženi za rad, vrijedno ćemo raditi, trudit se i nadam se uspjeti i postići rezultat. Hvala ti puno na ovom lijepom razgovoru. Hvala i vam.
Još jednom da snimimo ovu prekrasnu prirodu.